Jel znaš koja osnovna škola u Požegi ima dvije zgrade? Osnovna škola Julija Kempa. Ne znam. Haha, nemam pojma. Katolička. Koja škola ima dvije zgrade? Pa Julija Kempa. Laudetur Jezus Kristus. Danas ćemo posjetiti Požešku školu u kojoj se nastava održava već više od jednog stoljeća. Ko je bio Julije Kempa, znaš? Pa ne znam, ne znam što ti. On je bio ravnatelj ove škole. Bio je gradonačelnik Požege, ravnatelj. Pa mislim da je to bio učitelj ili ravnatelj na našoj školi. Mislim da je to isto bio neki ravnatelj, nastavnik. Da, isto nastavnik, ravnatelj. Osnovna škola Julija Kempa dobila je ime po Požežaninu Juliju Kempu, koji je krajem 19. i početkom 20. stoljeća bio učitelj i ravnatelj škole, povjesničar, književnik, a neko vrijeme i gradonačelnik grada Požege. Ispred škole postavljena je 1992. godine njegova bista, rad akademskog kipara Branka Petrovića. Je se kaže Julije Kempa ili Julija Kempa? Julija Kempa. Julija Kempa. Julije. Julije. Julija Kempa, ne znam, nije iskreno. Škola je smještena u dvije zgrade, mi ih popularno zovemo stara i nova zgrada. Staru zgradu pohađaju učenici razredne nastave i posebnih odjeljenja, a u novoj zgradi su smješteni učenici predmetne nastave. U školskoj godini 2017. i 2018. školu pohađa 542 učenika. Učenici su raspoređene u 34 razredna odjela. Osim redovnih odjeljenja, u školi su ustrojeni i posebni odjeli i odgojno obrazovne skupine za učenike s većim teškoćama u razvoju. Naša škola je jedina u Požeško-slavonskoj županiji u kojoj se školuju učenici s većim teškoćama u razvoju i oni se u školi educiraju od svoje 7. do 21. godine života. U školi je ukupno 10 posebnih odjela i odgojno obrazovnih skupina. U školi su ove godine ustrojena dvije skupine produženog boravka, vrlo brojne, imamo ukupno 52 učenika koji pohađaju produženi boravak. Brojna priznanja sa županijskih, državnih, pa čak i europskih natjecanja i smotri govore da je ovo suvremena i moderna škola, škola 21. stoljeća. Škola ima mnogo izvan nastavnih sadržaja i aktivnosti. Taburaški orkestar naše škole već djeluje dugi niz godina na našoj školi. Imali ste priliku čuti tamburaše 4. D razreda, to je moj razred. Oni vrijedno sviraju već 3. godinu, nastupaju na svim školskim manifestacijama i na nekima na nivou grada, kada za to imamo priliku. Poklona skupina naše škole djeluje 14 godina. Imamo prave slavonske nošnje, odrasle i baš za djecu nošnje. Folklor nije samo njegovanje tradicijske baštine, nego djeca se igraju, njeguju se odnosi među njima, prijateljstva. Naša škola je specifična po tome što imamo posebne razredne odjele, dakle to su djeca sa većim teškoćama u razvoju. Ono što mene kao psihologa posebno u školi oduševljava je zapravo činjenica da djeca kod psihologa dolaze vrlo rado, da dolazak kod psihologa ne doživljavaju kao kaznu. Djecu upoznajemo s tim što psiholog radi od prvog razreda. Sva djeca prođu razgovor i testiranje kod psihologa zbog toga što radimo proces identifikacije darovitih učenika. Naš projekt Prilika za sve osmišljen je prije 3 školske godine kao projekt učenika sa teškoćama
u suradnji sa učenicima redovnih razrednih odjela. Starije dobne skupine naših učenika rade u kuhinji, tako da su kuhali džemove, pravili sokove. Završni dio cijelog tog projekta je sajam koji se odvija u sklopu naše škole na kojem prezentiramo i prodajemo izrađene artikle. U tijeku tog projekta ostvari se glavni cilj, a to je senzibilizacija učenika, njihovih roditelja i javnosti na učenike sa teškoćama. Kuharica koju smo izdale namijenjena je za rad s učenicima s teškoćama od 17. do 21. godine koji se školuju po našem programu u posebnim odjelima. Recepti su pisani slikovno kako bi ih učenici mogli pratiti i nakon svakog recepta slijede i zadaci kako bi se ponovili pojmovi i vježbala grafomotorika, govor, sve što je potrebno za učenike s teškoćama. Okupljamo učenike u niz sekcija u različitim sportovima kao što su nogomet, rukomet, košarka, odbojka, šah, stolni tenis, kros, plivanje, atletika. Od značajnijih uspjeha tu su svakako prvenstvo Republike Hrvatske u tenisu gdje smo 2005. godine osvojili prvo mjesto. Viceprvaci smo države u nogometu, viceprvaci u par navrata u gimnastici. Okupljamo preko 100 učenika godišnje i trudimo se kroz redovite treninge tijekom tjedna što više animirati učenika za redovitom bavljenju tjelesnom aktivnošću i da promiču i potiču zdrav život kroz našu školu. Naša učenička zadruga nosi naziv Prilika za sve. U njoj učenici djeluju 5 sekcija: kreativna sekcija, kulinarska, sekcija tehničke kulture, modelarska i sekcija za izradu nakita. U zadrugu su uključeni učenici 3., 4., 5. i 6. razreda te svi učenici posebnih odjela. Ovo je učionica u kojoj učenici odrađuju svoju kulinarsku sekciju, a ovdje u hladnjaku vidjet ćete neke od njihovih proizvoda. Moj zadatak je da ovoj školi pružim sve što djeca trebaju i nastavnici. Pomažem im kompletno sa svojim znanjem i vještinama da rade razne izložbe, panoe, da pomažu djeci da ih animiraju, da proizvode razne ukrase koje smo sad uspjeli i promovirati kroz zadrugu. 2016. godine naša škola uključena u Erasmus projekt. Osim nas u projektu su još Turska, Litva i Slovačka. Na tim radionicama su i učenici i nastavnici, da kažemo, se usavršavali. Cilj samih projekata je da djeca šire svoje obzore, da budu što samostalnija, što više koriste strane jezike, što više poznaju strane kulture, da bi sami time puno toga naučili i puno više vidjeli nego što vidjeli samo kad bi išli u školu svakodnevno. Vodimo web stranicu o projektu na kojem imamo sve te rezultate. Sve je zapravo krenulo negdje, čini mi se, 2007. 2008. godine. Učenicima sam predložio ideju da bi bilo dobro da imamo nekakav razredni blog na kojem ćemo mi voditi sve ono što radimo u školi. Malo po malo smo počeli objavljivati svoje likovne radove, scenske i tako dalje. Na isti način radimo i sad. Blog postoji, blog živi, učenici objavljuju svoje radove. Osnovna intencija je zapravo poticanje stvaralaštva. Ideš li na neku izvannastavnu aktivnost? Da, idem na dramsku. Idem na to zato što to volim i mislim da znam dobro glumiti. Dramska družina u osnovnoj školi Julija Kenfa ima tradiciju minimalno 50 godina, koliko ja znam. Trenutno broji ove godine jedno 20 učenika podijeljenih u recitatorsku družinu, to je 5. i 6. razred, i veliki glumci 7. i 8. razred koji su dramska družina. Dramske tekstove stvaramo sami. Na danu škole izvodimo svoju predstavu. Ovaj školski zbor djeluje dugi niz godina i sjećaju ga se mnoge generacije učenika i pjevača. U zboru trenutno pjeva oko 60 učenika od 5. do 8. razreda, a cilj nam je razvijanje lijepog pjevanja i ljubavi prema glazbi te zajedništvo i skupnog muziciranja.
Zahvaljujemo ravnateljici, djelatnicima i učenicima osnovne škole Julija Kempfa, te nam je bilo lijepo vratiti se u osnovnoškolske dane.